Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u prvu emisiju obiteljskih tema Oaza života u Došašću. U ovom vremenu o kojemu govorimo kao o posebno radosnom vremenu i koje ono zaista takvo i jeste, jer idemo u susret najradosnijem obiteljskom blagdanu, obiteljskoj svetkovini, dotle možda nisu svi veseli, dotle možda neki nemaju obitelji, odnosno uvijek postoji neki dom, ali nije jednako živjeti u obiteljima koje su rastrgane, razrušene i u obiteljima koje su sretne, harmonične, koje radosno iščekuju Božić. E pa da bismo posvijestili to, danas ćemo imati jedno zanimljivo svjedočanstvo. Naime, Vesela Dujmić iz Splita je pozvala "Borimo se za brakove ljudi", jer Sotona se žestoko bori protiv čovjeka upravo na tom području. Bila sam u njegovim raljama i znam kako moćno upravlja umom, mislima, a onda činimo po njegovom, ne prepoznajući ga uopće. To će nas potaknuti da pozorno poslušamo svjedočanstvo naše gošće Vesele Dujmić iz Splita kroz razgovor. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Vas za Isus i Marija, bolje vas našla. Hoću razvod, ja imam pravo na ljubav. Zašto ste uzeli upravo takav naslov? Uzela sam taj naslov baš da bih privukla osobe koje tako razmišljaju. Pa da je kad krenu u čitanje, naiđu na nešto drugo. Nešto sasvim drugo od toga. Jer puno osoba se nalazi u tim situacijama i misle upravo kao što sam ja mislila prije 15 godina da ja imam pravo na sreću i da ostanak u toj mojoj obitelji nije sreća i da je jedini način da ja dođem do sreće razvod. A što je zapravo bilo, što se događalo prije tih 15 godina, a onda ćemo pričati kako je to išlo dalje? Da. Pa ovako, mi smo se vjenčali jako mladi i bili smo jako zaljubljeni jedno drugo i tu nije bilo nikakve dileme. Znali smo što želimo oboje. Željeli smo zajednički život, željeli smo osnovati obitelj i sve je to tako i krenulo. Bili smo, ja 18-godišnjakinja, on mladić od 21 godinu, bez, naravno, nismo imali pojma u što ulazimo. Što se tiče naše vjere, moj muž je prije ministrirao, bio u crkvi. Ja sam kao dijete pjevala u crkvenom zboru, međutim u mladosti sam se udaljila od crkve. Vjera nije nikad u mom srcu nestala, u smislu da ne vjerujem u Boga ili Bože, sačuvaj da bih bila protiv njega ili crkve, ali sam živjela bez njega. I kao što sam znala ovako posvjedočiti, mi smo ušli u brak, dali smo zavjete. Pamtim taj dan u crkvi majke Gospe pomoćnice na Kmanu. Dali smo zavjete, ja se sjećam vjere s kojom sam ja dala zavjete. Sjećam se njegove vjere kojom je on davao svoje obećanja i odlučnosti da će to tako biti do kraja života, dok ne smrt ne rastavi. Međutim, kako smo ušli u taj brak, Bog je ostao s druge strane vrata. Nismo ga poveli sa sobom. On nije bio s nama u molitvi, nismo molili Boga. Nismo sjedili za stolom s Bogom, nismo se molili ni kod zajedničkih obroka i pustili smo da uplovi svijet među nas, da uplovi svijet sa svojim izazovima, svijet, život, životne poteškoće za koje mi nismo bili naoružani. Nismo bili naoružani molitvom, vjerom, nismo imali Boga uza se, jer ne zato što Bog to ne bi htio, nego zato što smo ga mi zaboravili. Prestali smo ići na nedjeljne mise. I među nama je rastao nemir. Jednostavno, vi ste goloruki. Previše je težak život bio da bi mi mogli sami naći rješenja. Pod utjecajem svijeta, razvod se nije činio kao nešto što nije dopustivo biti. Ako ste dali jedan zavjet i obećanje Bogu do kraja života u dobru, do kraja života u zlu, jedno s drugim, dok nas smrt ne rastavi, tada razvod ne bi smio biti opcija. Međutim, ja sam forsirala razvod. Ja sam bila stvarno okrenuta već potpuno jednom svjetovnom razmišljanju u kojemu sam držala da tu pate djeca, da oni vide kako se mi svađamo, da oni trpe. Nije mi padalo na pamet da postoji drugi način u tom braku, da se može drugačije.
Ne, već je postalo sve jedno iscrpljivanje. Da vi sad pitate koji je razlog između vas da je došlo do toga. Nije bilo konkretnog, nije bila u pitanju da je prestala ljubav, mada sam ja tada i mislila da je ljubav prestala. Kad se vi s nekim stalno svađate, da mislite da se i ne volite. A upravo je drugačije. I onda sam ja predložila mužu da se razvedemo. Bila je situacija prije nego što smo mi došli tako do kulminacije tih loših odnosa, kad je moja čerka, imali smo dvoje djece tada, ona mi je rekla, znala bi mi reći, pa mama, hoćeš na misu, ona išla na misu. Da, ja bi rekla, ideš ti dovoljno za nas svih. A onda, mama, hoćeš pjevati u crkvenom zboru? Ja bi se nasmijala. Ona je pjevala u crkvenom zboru. Pjevaš ti za nas obe, što ću ja tamo? Crkva je bila meni nešto strano, daleko, misa potpuno nešto nepotrebno, nezanimljivo. Ako bi se našla na misi, bila sam tu prisutna tijelom i potpuno izvan. Ja znam što znači biti izvan nečega. To sam ja bila. Ja bi gledala kako ljudi sjedaju, ustaju, nešto govore. Bilo bi mi malo neugodno ako ja ne znam što trebam govoriti. Ne znam. Nije mi jasno kako nisam znala da je Isus u svetohraništu. Eto, jako sam primila sakramente kao dijete, sve na vrijeme. Ja nisam znala da je Isus u svetohraništu. I ja sam onda podnijela zahtjev za razvod. Muž je na to nevoljko pristao, ali i on nije vidio izlaza. Pristao je u Centru za socijalni rad, bili su pokušaji mirenja. Nama je žena tamo rekla, ja inače to ljudima ne govorim, ali kod vas dvoje mi se čini da bi se nešto dalo napraviti. Muž je pogledao pun nade, rekao je, pa da, možda bi mogli negdje, možda kod svećenika. Ja sam skočila kod svećenika. Meni da svećenik govori što će ja raditi u životu. Što on zna o braku? Je li on nije oženjen? Kako on meni može pomoći? Ne dolazi u obzir. Čak sam rekla rečenicu, ja sam iz ovog braka već izišla. I tako da sam, jako mi se žurilo. U biti, sad kad pogledam to unatrag, čemu tolika žurba da se to sve dovrši? Međutim, išla sam žurno do kraja da se to završi, da jedan put krenemo kao u novi bolji život svako za sebe, misleć kako je to rješenje koje je jedino moguće za nas. A djeca? Jeste o njima mislili? Na djecu sam ja mislila na pogrešan način. Ja sam mislila da mi činimo dobro našoj djeci. Nema djece koja žele razvod roditelja. Žele obitelj, žele mir, žele doći kući radosno, biti svoj roditelj zajedno. Mi smo na djecu mislili na pogrešan način. Jednostavno mislite da bi se došlo do mira, da se morate razvojiti od te osobe. I tako da smo mi u biti, ja sam predala papire na sud, otišla sam kod odvjetnika koji mi je sastavio taj sporazumni razvod, zahtjev, ja sam to predala na sud i čekali smo da nas pozovu da dođemo potpisati razvod. Dogovorili smo se oko djece da će biti sa mnom, da će ih on moći uzimati, posjećivati, sve smo kao dogovorno napravili i čekali smo taj poziv. I onda je mene kolegica pitala jedna, kad bi ja dobila, niko nije znao za taj razvod iz moje šire okoline, kad bi ja dobila poziv, kad bi mi neko omogućio da idem kod veličasnog suca, bi li ja išla. A ona je sudjelovala u organizaciji tih hodočaša. Ja sam rekla, ako je to meni potrebno, to će doći do mene. I išla sam kući i putem sam rekla, Bože, ako je to meni potrebno, ti učini da ja odem tamo. I na to sam ja zaboravila. Prošlo jedno, dva mjeseca, u međuvremenu se to sve izdogađalo. I ona meni jedan dan kaže, čovjek koji treba ići kod veličasnog suca dobija je posao, počinje sutra radit, bili ti išla 6 dana, traje seminar. I ja dođem kući, kao rekla sam i preći ću ti, dođem kući, pitam muža, hoće li ostati s djecom 6 dana, on kaže može, kao idi. I kad sam ja krenula, spakirala se, pogledala sam ga s ulaznih vrata, okrenula sam se prema njemu i rekla sam mu, ti se ničemu ne nadaj, ja idem zbog sebe. Razvod ostaje. Tako da ne bi slučajno mislio kad ja odem na duhovnu obnovu da ću ja promijeniti odluku. Ja sad kad na to pomislim, uvijek kažem da mi je neko rekao
da ću se ja vratiti od suca i da se ja neću razvoditi, da ću ja ostati u svojoj obitelji, ja bih rekla ja neću ići kod suca. Ja ne želim takav rasplet, ja imam svoj rasplet u glavi. Međutim, kad smo došli gore kod velečasnog suca, bilo nas je oko 200, bio je to seminar za branitelje, bilo je tu jako puno rana, ranjenih ljudi na različite načine i velečasni sudac, interesantno, prva tema mu je bila o djeci razvedenih roditelja. I kad je on počeo govoriti što prolaze i kako se osjećaju djeca razbijenih obitelji, ja sam tu počela plakati. I kroz te suze mene već Bog polako doticao. Ja sam plakala. Svaki dan je seminar tekao, ja sam se sve više otvarala. Kroz jutro su bile, velečasni nas je učio o istinama naše vjere, temeljima, osnovama. Učila sam se iz početka, kao da učite ponovno hodati i govoriti. Tako sam se ja osjećala. Jedan od tih dana ja sam se odlučila za ispovjed. Međutim, kako je tu bio i župnik iz moje župe, a interesantno je, bilo je tu i neke stvari prije. Ja sam prije nego što sam, uopće prije nego što je došlo do razvoda, ja sam poželila ići na misu. To je zanimljivo. Došlo mi jedan put, jedna sam prijateljica rekla, pa kako bi to bilo da mi potražimo neku crkvu gdje misa nije dosadna. I onda smo išli po crkvama. Po Splitu, od jedne mise do druge svake nedjelje, nakon mise išli bi na kavu i ovdje je dosadno i ovdje je dosadno. Nijedna misa mi nije bila zanimljiva. I onda sam ušla u svoju župu, još je ona preostala, i onda sam čula velečasnog Dormiju Grozdanića, u propovjedi je rekao, srca gore imamo kod Gospodina, a gdje su naše srce? I sjećam se da sam tu prvi put zaplakala, jer sam shvatila da moje srce nije s Bogom. Međutim, i onda je došla korizma, ovo sam se sad malo vratila prije tog razvoda, jer je Bog počeo raditi sa mnom nešto već prije, jer sam u toj korizmi postila cijelu korizmu. Tih 40 dana, niti ne znajući zašto, osjećala sam da to trebam. Uglavnom, htjela sam i moliti krunicu, počela sam i to učiti i onda je među nama kulminiralo i otišlo je sve loše. I sad ja, dakle, kod velečasnog suca, odlučim se na ispovjed kod Don Mije Grozanića moram i nisam to želila, pošto je on kao župnik, kako će on sve sada to čuti o meni znati. I međutim, sutradan sam opet morala doći kod njega, tako ispalo. I on me tu ispovjedio i rekao mi jednu novost, a to je da me Bog voli, da me Isus voli. Međutim, ja sam rekla, dobro, on mene voli i to je super, ali ja ću se svejedno razvesti. Nisam se jednostavno htjela predomisliti, bez obzira i što sam čula sve kako je razvedene, kako je djece razvedenih roditelja, ja sam i dalje stajala čvrsto kod te odluke. Onda je došla jedna, mislim čak isti dan da je bilo bolesničko pomazanje. Velečasni objasnio, velečasni sudac, kakav je to sakrament. Ja do tada nisam ni znala da je to sakrament ozdravljenja, mislila sam da je to samo sakrament umirućih. Međutim, osjetila sam da ja to trebam primiti i pitala sam Doniju da li da primim, s obzirom da nisam fizički bolesna, on je rekao da primim. I onda u trenutku kad mi velečasni sudac stavio sveto ulje na dlanove i na čelo znak križa, ja sam čula u srcu, s tvojim životom će biti sve u redu. To mi je rečeno u srcu. I kad sam to čula, ja sam znala da nema razvoda. I tada sam izišla odatle, nazvala sam muža i rekla nema razvoda. Tu je Bog na meni radio, a u trenutku bolesničkog pomazanja ozdravio moju dušu potpuno. I ja sam jednostavno, kao da su mi ono ljudske se očiju spale, znala da je moj brak Božja volja za mene. Da je tu moje mjesto. Ja tu pripadam. Nisam postavljala Bogu apsolutno nikakve uvjete. Nije bilo nikakvog straha, nikakvih pitanja, što ako. Nije bilo ono, pa kad se ja vratim, što ako se mi opet budemo svađali, pa ja ne mogu taj mrak. Ništa. Bilo je potpuno povjerenje u Boga. Nikakvog razmišljenja, ništa. Ostajemo. Kad sam mužu rekla nema razvoda, on je počeo plakati. Zahvaljivaj Bogu. I onda sam se vratila. Moji su me dočekali na vratima, moj sin, čer i muž. Koliko su bili tada stari sin i kćer? Sin je imao 15, a kćer 12.
11. nešto, tako da, 11. 2004. 11, 12 godina, tako, da. Kako su reagirali kada ste se susreli? Bili su presretni. Ništa njima nije trebalo govoriti. Ništa, oni su bili jednostavno sretni, zagrlili su me, vidjeli su sreću na nama. Dovoljno je, ma djeca samo vide kakvi su roditelji. Ako oni vide da ste vi sretni, oni postaju sretni, nema tu puno priče. Nije bilo ni kod njih nikakvih pitanja ni straha, oni su vidjeli da je to, da je sada sve dobro. I onda kad sam se ja vratila svojima, uskoro sam osjetila da Bog želi još jedno dijete nama darovati i onda se rodila malena Marija. Tako da sad imamo i tu 14-godišnjog kćer već i život je evo 15 godina s Bogom, nešto sasvim drugo, brak je nešto sasvim drugo. Meni je jednostavno od tada želja da ljudi da vide taj drugi put, da vide taj drugi način i jako mi je bolno kad vidim oko sebe da se raspade obitelji jer sam prošla to sve i teško je to ljudima reći koji nisu u vjeri. S Bogom se sve može, s Bogom je sve drugačije. Nije razvod izlaz. Ne može biti potrganost nekakva izlaz. Treba zacijeliti, a to može samo Bog. Dobro ste ono prepoznali kako se Sotona žestoko bori protiv čovjeka, da, upravo da, na području braka. Osjetila sam to. Da, to sam osjetila i kasnije kad smo se pomirili, znate. Odmah za blagdan Svete obitelji nas je želio posvađati. I onda smo to prepoznali jedno i drugo. Sad prepoznajemo te pokušaje. Znate, on pokušava i dalje, zli radi uvijek na tome da razori obitelj. To mu je najomiljenije područje. Jer je naš gospodin Isus došao u obitelji. On se rodio u obitelji. Jučer sam vidjela djelo Karin Grenz gdje ona prikazuje Isusa malog, Mariju i Josipa, svi troje sljubljene u zagrljaju. Mi smo to. Obitelj je to, ona je priljubljena jedno uz drugo. To je Božji dar nama, Bog je sam tako došao na svijet. A vrlo ste lijepo na početku rekli kako je u brak s vama ušao Isus, ali ste mu vi nekako zatvorili vrata i niste s njim računali, niste se s njim družili, niste ga molili. Nismo. I danas mnogi mladi, nažalost, toliko se pripremaju za svadbenu svečanost, za taj pir, toliko pojedinosti, a zaborave da Isus taj dan pri vjenčanju ušao u njihov brak i da im može u svemu pomoći kad ponestane vina, kad ponestane ljubavi, kad dođe do hlađenja. Tako je, on čini sve novo. Naravno, ali kako, novo i daje sve najbolje. Kako danas kazati mladima to, kako im objasniti da moraju čuvati brak? Svako svojima, prvo svojim primjerom djeci. Roditelji, kako žive, djeca upijaju. Oni puno više upijaju od onog što vide da mi radimo. Ako moje dijete vidi da ja ne trpam ponovno sebe u prvi plan i da ja mogu popustiti, da ja gledam da je mir i da moj suprug se prilagođava meni i ja njemu, da jednog za drugim se povijamo, da više nije da vuče svako sebi svoje, ne traži se svoje, traži se zajedništvo, traži se mir i ljubav, onda oni to upijaju, onda će oni to prenijeti u svoje brakove. Ja sad imam dvoje odrasle djece koji su oboje u braku. Hvala Bogu, njima ide jako dobro. Što ja kažem često, nismo ih upropastili. Da smo se razveli, što bi bilo od njih? Što bi oni nosili? Nosili bi rane. Oni se nisu bojali ući u brak. Nisu se bojali jer smo mi opstali. Oni danas vide, ako naiđe neka mala preprekica među njima, da se to savladava. Da nema ono, volim te djelomično, volim samo dobar dio tvoj, nego volim te cijelo, prihvaćam te cijelo kakav jesi. I to ja vidim u brakovima svoje djece, da oni tako žive. Da su oni prihvatili svoje supružnike potpuno. I to je divno. I mislim da je to jedini način, mislim, možemo mi i trebamo, zaista trebamo svjedočiti, trebamo jako puno molitva za mlade. I svjedočiti kako god imamo priliku, ali prvo biti primjer. Jer ako ja pričam o Bogu, pričam o braku i pričam kako treba za taj brak dati sebe, pričam to, a oni ne vide da ja to činim, onda to pada sve u vodu.
Jeste li čim supruga uvjetovali da nakon vašega povratka sa te duhovne obnove ostat ćete zajedno, ali da on treba biti ovakav onakav? Je li se on u tom smislu mijenjao? Vi jeste li se mijenjali, potiskivali u sebi nešto? Mi smo sve što je bilo ostavili za sebe. Iskrcali smo. Gospodin je učinio sve novo. Znači, nema više prošlosti. Uopće o tome nismo pričali. To je se jednostavno podrazumijevalo. Da je ono sve što je bilo ostalo iza nas, mi idemo ponovno i idemo sad s Bogom. Nikakvih uvjeta nije bilo. Nikakvih nije bilo zahtjeva da se neko mora mijenjati. Apsolutno nije bilo zahtjeva ni s moje, ni s njegove strane da se neko od nas mora mijenjati. Da se treba uopće mijenjati. A tako se u biti mijenjamo. Bez uvjeta. Bez ikakvih traženja. Jeste li kasnije nastavili zajedno ići na svetu misu? Jeste li počeli moliti u obitelji? Naravno. I to vam je divno. Evo ja kad dođem i sin i njegova supruga, kad sjedimo za stolom, oni s nama mole. Kad dođem moj zet, čerka, molimo zajedno. Kad se nađemo sa širom obitelji, znači s njihovim roditeljima, od zeta i neviste, mi zajedno molimo. I to kad vidite, to vam je srce puno, tu je blagoslov. Tu je jednostavno blagoslov. Na sve te misli idemo zajedno, Marija mi pjeva u zboru, crkvenom od malena, ja isto tako, razgovaramo puno o Bogu, moja unuka ova od 8 godina, imam i nju, imam troje unučadi, ona me pita o Bogu, razgovaramo o Bogu, dobro se širi, ono je, isto ko što se zlo širi, tako dobro samo ako prihvatimo dobro, onda ono nije samo za nas, ono je za šire, ono je za naše, za svih u biti oko nas. Rekli ste u svome svjedočanstvu kako ne volite spominjati tonu niti zastrašivati njime, no da. Izmaknite se iz ruku onoga kojemu je jedno od glavnih zadaća rušenje obitelji, pa bismo ipak voljeli da se još kratko zadržite na tome, jer evo i Lucija Vidjelica iz Fatime je također rekla kako će se posljednja bitka između Boga i Sotone voditi za obitelj. Možda je upravo ovo ta posljednja bitka, budući da se stvarno prečesto razaraju obitelji, mlade obitelji. Je, to je istina. Ja nisam osoba koja zastrašuje Sotonom, niti ga vidim u svemu, niti mislim, aha, ovo je od Boga. Ali sam na svojoj koži osjetila i prepoznajem to, da je ta njegova borba stalna protiv nas. Da je to jednostavno njegov užitak razrušiti obitelji, napasti obitelji, nanijeti rane malenima, uništiti tu malu djecu da oni ne budu cjeloviti, sretni i radosni ljudi kako nas Bog želi, kako nas i zamisli stvorio. I kad udari, tu on uništava društvo. Kad udari, to su temelji, to je ko korijenje stablo. I kad on iščupa to korijenje, ruši se sve, čovječanstvo se ruši. Ako nas razdvoji, ako nas... A tada nas može pobijediti. Da se držimo zajedno, on nema šanse. Sami bez Boga ne možemo biti zajedno. Jer onda ide ta naša slabost u prvi plan. Onda je tu uvijek gdje sam ja, zašto ja patim, ja jadam, ja ono samo sažaljenje. Onda ne vidimo ni smisao žrtve. Meni je oči otvorilo isto kad je veličasni sudac rekao da je ljubav u žrtvi. U sebe dari, u žrtvi. Znači dati, a ne što mogu dobiti. Gdje sam tu ja i vagati koliko sam ja dobio ili nisam dobio. I što ja zaslužujem. Ako se uspoređujemo odnosu s našim gospodinom, što mi zaslužujemo? Pa on nam ipak daje sve. I evo mi u vremenu do Šašća približavamo se lagano Božiću koji bi trebao biti obiteljski i radostan. No u onim obiteljima koje su razorene, teško da će biti istinski takvi osjećaj. Pa evo, završit ćemo još nekom poukom ili porukom, budući da imate to snažno iskustvo i zahvaljujući vama i spašavanju vašega braka, danas su sretna i vaša djeca jer imaju dobar primjer i vide što su vrijednosti. Tako je, naše dobro nije samo za nas. Isto tako loše ako činimo, širi se dalje. Ono što činimo ima posljedice. Ono što biramo ima posljedice za našu djecu, za našu unučad, za uopće njihovu budućnost. Ona može krenuti sasvim jednim krivim tokom. Ja i suprug na vjenčanjima naše djece bi se samo pogledali u očima i srcima je bilo što bi bilo od ove djece da smo mi učinili što smo planirali. A još vam da kažem, okupljanje oko zajedničke molitve, ja sam se okupila s nekim ženama, gospodin ih je doveo meni na put jer je vidio valjda tu silnu želju da u mom srcu da se spašavaju brakovi, a ja nemam kako. I onda smo se okupila nas 12 žena i mi molimo krunicu, razgovaramo i
eto, borimo se i na taj način za naše brakove. Mislim da je dobro okupljanje u molitvi da bi se mogli odhrvati zlom. I normalno sakramenti, sveta misa, bez toga smo mi previše ogoljeni i slabi. Trebamo se držati Boga i nema straha. Bogu hvala i hvala vama za vaše svjedočanstvo, jer i mi želimo, kao i vi, podijeliti ovo iskustvo s ljudima koji se možda nalaze u situaciji u kojoj ste bili i vi, i kako bi mogli naći izlaz, da. Jer stvari koje su vama bile skrivene, mnogima su danas skrivene. Da, taj nevidljivi svijet koji je u biti stvarniji od ovoga, i taj predivni svijet, to je svijet, život s Bogom. I to je jedino što želim stvarno svakom čovjeku, i dao Bog, evo, u ovom došašću da raširimo srca. Evo, ja idem na Zornice, pa da vi vidite, u crkve u Splitu su pune. I to daje nadu. To daje nadu, crkve su pune, ljudi se mole, i nemojmo se obeshrabriti. Mi smo jači, s Bogom smo jači. Hvala vam. S nama je bila Vesela Dujmić iz Splita, koja Hvala je vama. Podijelila svoje svjedočanstvo u borbi protiv Sotone, a za Sveti brak. I bila bi to još jedna oaza života koju je tonski realizirao Davor Dragićević, uredila i vodila Višnja Spajić.